Večeras u Dnevniku Trend televizije pogledajte. U Karlovcu smanjenje količine miješanog komunalnog otpada. Građani sve više recikliraju. Birač. Mještani Logorišta suočavaju se s brojnim izazovima zbog poslovne zone. Jesenski upisi u srednje škole završili. Provjerili smo stanje upisa deficitarnih zanimanja. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Iz gradske čistoće izvijestili su kako je smanjena količina miješanog komunalnog otpada, a povećala se količina odvojenog otpada. Sa sadašnjih 25% cilj je doći do 50%, što neće biti lako. Direktor čistoće Vlatko Ivka najavio je postavljanje 3 baterije polupodzemnih kontejnera na Baniji u Držićevoj ulici i na Luščiću. Pokraj njih će biti i spremnici za odlaganje tekstila kojeg se za sada može odložiti samo na reciklažnim dvorištima. U planu je i postavljanje posebnih spremnika kod McDonald'sa koji će imati veći kapacitet i iz njih se neće moći vaditi smeće. Na reciklažnom dvorištu na Ilovcu je i aparat za otkup povratne ambalaže, pa se Ivka osvrnuo i na korištenje tog aparata. Moram vas izvijestiti da je u ljeti stvarno veliki, veliki promet i da smo jako zadovoljni što smo to omogućili našim građanima, jer kad vam kažem brojku da dnevno na deponiju stigne oko 40.000 komada bočica, što je stvarno veliki broj. I treba to preuzeti i treba to obraditi, ali znači te bočice su završile ovdje, nisu se nigdje bacile i znači ljudima smo osigurali lagani pristup. Kazao je i kako je smanjena količina miješanog komunalnog otpada, a povećala se količina odvojenog otpada. Znači, miješani komunalni otpad, kad gledamo prvih 6 mjeseci ove godine, se je smanjio za 0,4%. Znači, miješano komunalnog se proizvodi manje, što je super. Imamo veliko povećanje sa odvojenim otpadom. Znači, odvojenog otpada proizvodimo 32% više u odnosu na prošlu godinu. Što je sad meni vrlo malo čak i znači, zabrinjavajuća brojka, kad to, ovo uzmemo u obzir, znači miješani komunalni smo smanjili super odlično, puno više se izdvaja, ali se puno više proizvodi smeća od papira, plastike, razdvojenog otpada, znači tu se čak u 6 mjeseci se proizvelo 350 tona više nego u odnosu na prošlu godinu, znači ljudi puno, puno više otpada i proizvode. Prema Ivkinim riječima, postotak razdvajanja u 6 mjeseci je 25%, ide se korak po korak. Do kraja godine očekuju da će taj postotak biti i veći, jer kad se sve ovo drvo preradi, tu će biti oko 10.000 tona. Gradonačelnik Damir Mandić istaknuo je kako je kod razvrstavanja otpada prvi cilj bio uspostava infrastrukture. Sva ova ulaganja i u strojeve i u reciklažna dvorišta, na koncu i u spremnike, stvarno otvaraju mogućnost svima nama koji živimo u gradu, koji stvaramo otpad, ne trebamo od toga bježati, da ga i zbrinemo onako kako spada. I s te strane mislim da imamo svi mogućnosti upravo na ovom tragu povećanja razine odvajanja učiniti još pedalj, dva, tri više. Ovih 20% za koje smo čuli, moramo se složiti da to nije dovoljno. Cilj od 50%, nekako je lako bilo doći od 16 do 25, sad svaki sljedeći postotak je puno teže. Ali to je ono što moramo svi osvijestiti. Zašto? Zato što svaki taj postotak u biti košta. Košta jer moramo plaćati određene naknade, odnosno penale, i to sve do trenutka dok ne dosegnemo tih 50% razdvajanja. Mandić je naglasio i kako nitko u Karlovcu nema razloga bilo koji otpad voziti ili odlagati na mjesta koja zato nisu predviđena, a posebno u prirodu. Gradski županijski vijećnik Dimitrije Birač istaknuo je probleme s kojima se susreću mještani Logorišta zbog poslovne zone. Tu su uništavanje prometne i komunalne infrastrukture te opća nesigurnost mještana i njihovih najmlađih zbog teškog prometa koji nije namijenjen tim cestama. Dimitrije Birač, gradski i županijski vijećnik, nakon razgovora s mještanima te zborova građana na kojima je prisustvovao, osvrnuo se na problematiku Logorišta.
odnosno na svakodnevne probleme stanovnika koji žive neposredno uz industrijsku zonu. Opći nedostatak prometne sigurnosti, s obzirom da ovdje naleću brojni šleperi svakodnevno i da ljudi moraju čekati kada izlaze iz svojih dvorišta, iz svojih garaža po nekoliko minuta. Ljudi imaju djecu, strah ih je pustiti normalno i djecu na cestu. Druga razina problema je što ti šleperi svakodnevno uništavaju zbog svoje težine koja nije bila predviđena kad se radila cesta prije. Pritišu ne samo cestu i uništavaju nego i komunalnu infrastrukturu. Govorimo ponajviše o vodovodnim cijevima i ne treba zaboraviti da jednim dijelom nogostupa, odnosno kod ceste, ide i glavna cijev plinovoda, jer je bilo prije govora da će se ljudi priključiti na plin, tako da postoji i, ne mogu biti siguran, ali postoji opasnost da se tu nešto dogodi. I treća razina je ona financijska. Ljudi koji su najbliže poslovnoj zoni Logorište zapravo imaju, reći ću, najmanje koristi od te poslovne zone. Svi prirezni i porezni prihodi idu u općinu Barilovića, ne u grad Karlovac. Situacija je takva jer je poslovna zona na Logorištu u vlasništvu Karlovačke županije. Naselje Logorište u gradu Karlovcu, jer je ova cesta gradska. I zbog toga što treba vidjeti koja su prva ta sredstva koja, recimo, prima općina Barilović, koja bi onda mogao grad Karlovac dobiti ili u dogovoru sa županijom ili u dogovoru sa državom. Meni se čini, kada se gleda u nekom planu, da je ova poslovna zona nekako umjetno ugurana u općinu Barilović, jer table za ulazak i izlazak iz Karlovca ne da nisu jedna pored druge ili jedna nešto manje od druge, dalje od druge, nego su nekoliko stotina metara udaljene. I točno se vidi da je neki politički dogovor bio da se na neki način kompenziraju određeni ciljevi i na taj način onda ošteti grad Karlovac i tako i njegovi građani. Ono što posebno smeta mještane Logorišta je to što je dosta njih krajem 80-ih godina izdvajalo putem samodoprinosa novac, kojim je financirana izgradnja ceste i nogostupa. Da sada imate situaciju da je županija, grad Karlovac i poslovna zona i njeni subjekti iskoristili postojeću infrastrukturu, možemo reći nakalemili se na nju, i da od toga ovi građani nemaju ne koristi, nego imaju štete na način da im se cesta uništava, na način da im se ruše vrijednosti njihovih kuća, da ljudi tu ne žele više živjeti. Biračevi zahtjevi po ovom pitanju su da županica Martina Furdek-Hajdin, gradonačelnik Damir Mandić te direktorica zone Martina Marušić-Britvec sjednu zajedno i vide kako mogu pomoći mještanima. Drugo, koji su rokovi, odnosno kada će cijela cesta biti obnovljena, kada će komunalna infrastruktura biti obnovljena i zamijenjena, te koliki novac dolazi od poreza i prireza od ove zone u Barilović i može li se isti preusmjeriti u Karlovac. U Karlovcu će se od 30. kolovoza do 3. rujna održati 37. dani piva, najpoznatiji hrvatski festival piva i gastronomije. Svi posjetitelji moći će uživati u bogatom glazbenom i zabavnom programu, velikom izboru piva te raznolikoj ponudi hrane i pića. A ove godine karlovačko pivo slavi i veliki 140 godina. U ovih 5 dana imat ćemo 20 koncerata na glavnoj pozornici i na pozornici Gastrokutka. Uz to imat ćemo i raznoliku gastru i pivsku ponudu, a mnogobrojne animacije i aktivacije zainteresirat će svakog našeg posjetitelja koji će moći na tome i sudjelovati. Prvog dana dana piva, to je sada u petak 30. kolovoza, prvi koncert će nam održati Mijač u 19.30, a imat će i jednog malog gosta iznenađenja. Jesenski upisi u srednje škole su gotovi, a dvije karlovačke škole koje upisuju između ostalog i deficitarna zanimanja nisu popunila sva mjesta. Jesenski upisni rok namijenjen je učenicima koji nisu pisali srednjoškolski program tijekom ljetnog roka, a u novom roku imali su priliku pisati neki drugi. Tijekom ljetnog upisnog roka u Mješovito industrijsko-obrtničkoj školi Karlovac ostalo je slobodnih mjesta za soboslikare, pekare, mesare, u pomoćnim zanimanjima za pekara i keramičara, te za zidare. Sada, kada su završili jesenski rokovi, posjetili smo Mijoš i tehničku školu Karlovac, te istražili rezultate upisa.
Što se tiče jesenskog upisnog roka, dakle tu imamo još nešto kandidata učenika koji su se javili. Ostalo nam je mjesta kod pekara, kod mesara i ostalo nam je mjesta u pomoćnim pekarima. Mijoš ima čak 20 smjerova, a neki od njih, poput građevinskog i arhitektonskog tehničara, kozmetičara, frizera, popunjeni su još tijekom ljetnog upisnog roka. Među učenicima su popularni smjerovi za keramičara, montera i rukovatelja. No jedno deficitarno zanimanje nije upisao niti jedan učenik. Pa evo ove godine smo, znači što se tiče deficitarnih i one koje je poticala i županija, to su bila znači zidari i tesari. Tesari nam se nisu nitko javio na ljetnom upisnom roku, tako da nam je to ministarstvo jednostavno nije odobrilo niti jesenski upisni rok. Dakle, to nam je tu žao malo što nismo evo na taj način nikako uspjeli barem jednog tesara uhvatiti. Što se tiče zidara, tu smo ih upisali ove godine nešto. Opet, to su nam dva učenika i nama su ta dva jako vrijedna. Što se tiče ostalih deficitarnih zanimanja, dakle jesu, mesari su se upisali, pekari jesu isto tako, soboslikari tu su nam, tako da evo, neka se upisuju, neka i ne. Tehnička škola Karlovac upisuje 9 kombiniranih razrednih odjeljenja, a tehnički programi popunjeni su odmah tijekom prvog dana ljetnih upisa. Pa mi u pravilu upisujemo 9 razrednih odjeljenja kombinirani i to je otprilike 20, 22 do 24 učenika ovisno o razrednom odjeljenju koja su kombinirana. U pravilu su sva ova trogodišnja zanimanja kombinirana, osim CNC-a i vozača, svi ostali su kombinirani. Tehnički programi su nam u pravilu 20 po 22 učenika, to uvijek gotovo u prvom danu upišemo u samom ljetnom roku. Na jesenskom upisnom roku tehnička škola je imala 13 slobodnih mjesta. 4 u strojobravarima, 1 u tokarima, 1 u autolimarima, 3 u limarima i 4 u bravarima. Nisu uspjeli popuniti sva mjesta, a nakon zaključavanja liste upisali su po jednog vozača motornih vozila, autolimara, strojobravara i tokara. Regionalni centar kompetentnosti jedan je od najvećih projekata Karlovačke županije koji bi s radom trebao krenuti ove školske godine. Tehnička škola Karlovac imenovana je Regionalnim centrom kompetentnosti od strane Ministarstva znanosti i obrazovanja, a u bivšoj zgradi Oružane imat će svoje kabinete i prostor za rad. Mi kad razgovaramo o tehničkoj školi kao regionalnom centru kompetentnosti, jer smo imenovani kao takvi od strane ministarstva i tako se sada nazivamo već dugi niz godina i pokušavamo se uhodavati uopće u taj naziv i da smo mi sami svjesni da što znači regionalni centar, ali ovaj prostor sam po sebi nije dovoljan, pa je se naravno kroz projekt RCK u strojarstvu i elektrotehnici išlo u izgradnju, odnosno preuređenje, uređenje, dogradnju i tako dalje, stare zgrade Oružane. Folklorni ansambal Ivan Mažuranić osvojio je zlatnu plaketu na nedavno održanom jubilarnom 30. Balkan Folk Festu u bugarskom gradu Varni. Osvrt na ovaj uspjeh i dojmove s festivala s našom ekipom podijelio je dopredsjednik ansambla Željko Kučenić. Festival je održan u 5 ciklusa, a sudjelovalo je 143 ansambla. Folklorni ansambl Ivan Mažuranić u jednom od tih ciklusa, u kojem su sudjelovala 24 ansambla, osvojio je Grand Prix, i to kao jedini predstavnik iz Republike Hrvatske. Grand Prix glavni će se dodijeliti onda na kraju sveukupne sezone, što eto, mi se nadamo i osvajanju tog dijela. Dakle, u našem ciklusu smo osvojili Grand Prix, što je za nas strašno veliki uspjeh, jer prezentirati hrvatsku tradicijsku kulturu na način da smo mi bili jedini predstavnici iz Republike Hrvatske, za nas predstavljala iznimnu čast da prvo da smo dobili priliku sudjelovati na festivalu. Kučenić je pohvalio sjajnu organizaciju festivala i zadovoljstvo druženjima među svim grupama. Mi smo bili smješteni u jednom hotelskom kompleksu koji je bio namijenjen isključivo samo za folkloraše, tako da smo na neki način imali tu slobodu družiti se jedni s drugima, uživati i razmjenjivati iskustva, doista, doista jako lijepo i poticajno za naše mlade koji su po prvi put sudjelovali na jednom festivalu i na neki način možda i prvi put prešli granicu Republike Hrvatske.
za nas je to predstavljalo i nekakvu pojačanu odgovornost, ali u svakom slučaju sjajno ponašanje, sjajna prezentacija eto, Republike Hrvatske, grada Karlovca i županije na tom festivalu je rezultiralo na neki način i dodjelom te sjajne nagrade. Folklorni ansambl Ivan Mažuranić dobio je poziv za sudjelovanje od samih organizatora, što je potvrda da se njihov rad prati. A priliku za odlazak i predstavljanje u Bugarskoj dobilo je 48 članova ansambla. I to je bila sjajna prilika da na festival ode veliki broj ljudi. Uobičajeno da na festivalima participira 25, maksimalno do 28 ljudi, ovdje smo mogli doći sa dva autobusa. Tako da je to bila prilika za naše članove koji nemaju često priliku možda otići na neke festivale. Ovdje smo otišli sa maksimalnim brojem, bilo nas je 48 sudionika, dakle ono pravi jedan team building za ansambl gdje eto propituje se i promatra se kako se novi članovi i ponašaju, kako se uklapaju u društvo. Mi odrasli i stariji koji jesmo sa dužim stažem u ansamblu smo dakako pratili svaki taj njihov pokret i mogu reći da sam jako, jako ponosan na njihovo ponašanje i na sve ono što su oni tamo naučili. Kako kaže Kučinić, naši folkloraši ondje su izveli najviše programa, a spontano su napravili jedan pjevački cjelovečernji koncert koji se s njihovim sviračima kasnije pretvorio i u jedan lijepi plesnjak. Živimo u vremenu kada se sve manje čita, a klasične knjige odlaze pomalo u zaborav. Što se pak Karlovčana tiče, na pitanje čitaju li Karlovčani, odgovor smo potražili u gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić. Što smo saznali, doznajte u nastavku. Često čujemo zabrinjavajuće podatke kako ljudi svih dobnih skupina vrlo malo čitaju, te kako se knjige sve manje prodaju. Mlade je teško natjerati da pročitaju neki kompleksni sadržaj, a stariji često ističu kako jednostavno ne pronalaze vremena. Ipak, kada je ljeto, čitanje postaje malo zanimljivije. Čitaju i muškarci i žene, nekako ovako možda procjenom kako nam dolaze korisnici, možda malo ipak više žena ima, ali i muškarci su tu negdje, ne bih htjela ih povrijediti, pa stavit ćemo da jednako čitaju i muškarci i žene, ali se ponekad dogodi da ne baš uvijek iste žanrove, tako da žene uglavnom vole ljubavne romane, vole isto tako sve više krimi, traže nas i putopise, a muškarci su nekako više naklonjeni publicistici, pa posuđuju neke naslove koji se nalaze na stručnom odjelu, isto tako i žene koje vole recimo najnovija izdanja iz self-help literature u području psihologije. Klasični trendovi se ne mijenjaju, uvijek će biti tražen ljubić ili dobar krimić, no rastuće brojke pogotovo kod ženske populacije su iz kategorije samopomoći, odnosno self-helpa. Što više nekako ljudi zahtijevaju tu literaturu, to se mi više trudimo i nabaviti takve literature. Ima dosta i naših autora u tom području, ali jako se puno američki autori koji zapravo na neki način jako puno i pišu u tom području. To ponekad može biti i kao nekakva instant terapija, kratkotrajna. Ima jako puno u svijetu depresije, anksioznosti, osjećaja usamljenosti. I tu ima na tom području, kažem, jako puno sad novih naslova. Veseli činjenica da se domaći autori sve više čitaju. Tu su naravno dobro zastupljeni i novi suvremeni autori. Dakle, da li je to pokazatelj nekakvog, ne znam, možda perioda u socijalnom smislu i možda različitih depresija, imali smo pandemiju korone, pa tako evo i možda i ove vrućine jako utječu na ljude i dosta se to posuđuje, ali isto tako se i publicistika, recimo ti neki naslovi koji su novi, iz područja čak drugog svjetskog rata se dosta posuđuje, čak i mladi ljudi traže nas literaturu iz drugog svjetskog rata kao da recimo možda žele uhvatiti nekakve poveznice između prošlosti i sadašnjosti. Situacija je i na dječjem odjelu u Žurbana. I kako nam knjižničari kažu, ljeti često pozitivno kaotična, a od malih čitatelja najviše čitaju bebe.
Najviše je beba i predškolaca, to jest otprilike su podijeljeni, trećina ih je otprilike beba i predškolaca, a trećina učenika i to osnovne škole, ovi srednje malo manje dolaze, ali su stalno ovdje ima nekoga i svi ovaj čitaju i posuđuju. Osim dječjih naslova i oni malo stariji vole se prisjetiti stripova koje su čitali u mladosti, pa rado dođu posuditi tako nešto. Vadila sam neke statistike, računala prosjeke, tako da u ovom razdoblju u srpnju i kolovozu do sad, otprilike prosječno dnevno 90 knjiga se posudi samo na ovom odjelu i neki 40 djece dođe otprilike, ali zna ih biti mnogo, mnogo više. Čitaju Karlovčani i poveća nam se broj novoupisanih članova, a i oni koji su nekad davno bili članovi pa su sad došli obnoviti svoje članstvo. Da, Karlovčani, može se reći da puno čitaju i sve više čitaju. Situacija ipak nije znači tako crna, a obećavajuća informacija za budućnost je što se upravo kod mladih povećalo čitanje. Ove godine DVD Petrovina obilježio je 130 godina postojanja, a tijekom nedjeljnog poslijepodneva održan je 12. kup DVD-a u kojem su se izvodile dvije natjecateljske vježbe prema pravilniku Hrvatske vatrogasne zajednice. Ukupno je sudjelovalo 47 ekipa. Naša DVD Petrovina je ove godine obilježila 130 godina postojanja i mogu reći da u zadnjih 10 godina stvarno dižemo razinu da se pokušavamo opremati kroz funkcije za koje je društvo najviše predviđeno, to je operativna zaštita i djelovanje na području našeg teritorija, ali pokušavamo i taj dio maksimalno prenijeti na mlade, tako da smo krenuli prije 12 godina i sa osnivanjem ovog kupa za koji se održava u Petrovini za djecu, mladeži i odrasle kategorije. U organizaciji Motokluba Krašić, koji djeluje već 16 godina, na stazi Draga održano je međunarodno otvoreno prvenstvo Hrvatske u motokrosu na kojem je sudjelovalo 115 vozača i vozačica. U Krašić su stigli natjecatelji Slovenije, Bugarske te Bosne i Hercegovine. Današnji dan je jako dobro posjećen od vozača. Od lanjske godine najviše smo imali posjetitelja vozača ili vozačica 70, a sada je stvarno iznenađujuće, 115 imamo danas vozača koji su došli iz Slovenije, jako puno ih ima, ima ih iz Bugarske, ima ih iz Bosne. I tako da smo sinoćnom večer imali jako veliko iznenađenje kuda to sve posložiti, da budu svi zadovoljni i sretni i tako. I tako da smo danas je to jako velika manifestacija, znači što se tiče samih vozačica i vozača. Ljubitelji automobilističkog sporta na stazi Klek mogli su uživati u pravom oktanskom spektaklu, treningu i dvijema natjecateljskim vožnjama. Prema riječima direktora utrke Bojana Višnjića, ovo je 7. izdanje utrke Formula Driver Memorial Ivica Kišasondi u organizaciji Autokluba Klek. 120 natjecatelja danas je startalo sa startne linije iz parka vozača na ovoj utrci. Vozila se jedan trening i dvije bodovne vožnje. Nakon toga je odvoženo i top 5 vožnja. To je top 5, odnosno iz ukupnog poretka 5 najboljih vozača je odvozilo još jednu dodatnu vožnju. Završili smo negdje oko 18 sati. Prva vožnja je krenula u 8 ujutro. Tako da evo, ako pogledate, park vozača stvarno je pun uz prekrasan sunčan dan, čak i malo vruć. Uspjeli smo odraditi sve na vrijeme i uz zadovoljstvo svih vozača i gledatelja priveli kraju još jednu Formula Driver utrku u organizaciji Autokluba. Prevladavat će sunčano, ali neće biti posve stabilno. Uz lokalno jači razvoj oblaka mogući je poneki pljusak s grmljavinom, ponajprije poslijepodne u unutrašnjosti. Ujutro na kopnu ponegdje može biti kratkotrajne magle. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni i sjeverozapadni. Na Jadranu u noći i ujutro mjestimice umjerena bura, zatim sjeverozapadnjak uz obalu i jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka je između 15 i 20, na Jadranu od 22 do 27 stupnjeva. Najviša dnevna uglavnom od 29 do 35.
Sutra će se voziti po mokrim i skliskim kolnicima mjestimice unutrašnjosti zemlje. Pojačan promet očekuje se na većini cesta u smjeru mora i unutrašnjosti. Pojačan promet očekuje se na većini graničnih prijelaza, osobito na prijelazima Bajakovo, Karasovići i Stara Gradiška. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i doviđenja.